Zlatni septembar, mjesec u kojem se kroz mnoge aktivnosti podiže svijest o djeci oboljeloj od raka. Ipak na tom putu, osim djece i zdravstvenih radnika, važnu ulogu odigravaju i roditelji. Upravo zbog toga sa nama u studiju su dvije dame i majke djece koja su izliječena od raka. Jasmina Kulenović i Edita Čelebić. Dobar vam dan i dobro vam došli. Dobar dan. Hvala, bolje vas naći. Evo, tu je sa nama i Dino Čelebić. Dino, dobar dan i tebi, dobro vam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, na samom početku kazao sam zapravo temu o kojoj ćemo danas pričati. Evo, gospođo Čelebić, da li se sjećate zapravo momenta saznanja da je vaš Dino obolio od raka? Kako da ne? To će, ja mislim, kroz cijeli život ostati tako svježi i uvijek ću se toga nerado do duše sjećati. Ali vam se to tako nekako na brzinu desi. Mi smo sve to saznali u neka 2-3 sata, da tako kažem. Ovdje smo iz kantonalne bolnice za 2 sata otišli za Sarajevo. Sutradan smo dobili dijagnozu. Nažalost, koja je bila takva kakva jeste. Dino se liječi od leukemije. ALL, prognoze su bile, leukemija je inače izlječiva bolest u većini slučajeva. Niko vam ne može reći šta ćete vi to proći i kako će sve to završiti, ali naravno mi smo imali nadu, bilo nam je dovoljno kad su nam rekli da je to izlječivo i odmah sebi stvoriti tako tu neku pozitivnu sliku i kažete ok, idemo. Dino i ja smo sjeli, razgovarali, on je tada imao 10 godina, sve je sasvim dobro razumio i počinje borba koja je trajala dugo. Bolničko liječenje je trajalo 9 mjeseci s nekim pauzama kratkim kod kuće. Ostatak je bio 18 mjeseci održavanja. Uspješno završeno u februaru ove godine. Uspona padova, emocija, može razumjeti samo neko ko je prošao, ali svi moramo biti svjesni negdje da danas se dešava nama. Ali i uvijek mislimo da kad je sve u redu, to se ne može desiti meni. Da. Ali upravo suprotno, nikad ne znamo šta ćemo sutra. Planiramo dan, ali eto, završimo u Sarajevu u istom tom danu. Tako da negdje nas je to osvijestilo. Možda napravilo boljim ljudima, snažnijima. Počeli smo crpiti neke resurse za koje nismo ni znali da imamo i snagu, i emotivnu, i fizičku. Tako da je na kraju sve, hvala Bog, dobro ispalo. Evo, nešto kasnije ćemo razgovarati sa Dinom. Ali evo, gospođo Kulenović, vaša divna ćerkica Emina je također oboljela i na kraju se izliječila također od jedne rijetke bolesti. Sjećate li se vi tog trenutka kada ste isto također saznali tu informaciju da nažalost Emina mora ići na liječenje? Sjećam se tog trenutka. Naime, Emina je krajem oktobra dobila temperaturu. Dijete koje je uvijek bilo zdravo i nije čak ni temperaturicu. Tada imala 2 godine i 8 mjeseci. I čekali smo par dana, međutim ona se stalno pojavljivala i bila je visoka i odveli smo je kod porodičnog pedijatra. I tada doktorica Fatima Begić je rekla da joj je sumnjiv Eminin abdomen i išli smo odmah u kantonalnu, prvo smo otišli kod doktora Seferovića na ultrazvuk, kasnije u kantonalnu bolnicu i odmah su nas uputili za Sarajevo, međutim nisu nam ništa govorili. Mi smo negdje 12 dana čekali na dijagnozu i tih 12 dana je bilo u stvari najgorih jer ne znate šta se dešava, a vidite da se nešto dešava. Iako u tim trenucima i dalje izlačite ono najbolje iz sebe i oko sebe, vjerujete da će biti sve dobro. I onda smo 26. novembra 2020. godine dobili dijagnozu nakon patohistološkog nalaza. Emin je ustanovljen embrionalni heptoblastom, primarni rak jetre, koji pogađa u svijetu godišnje 2% djece. Češće je dječaki nego djevojčica, ali eto, Emina ga je dobila. Tamo se je liječila kemoterapijama, 3 ciklusa imala koji su inače predviđeni za heptoblastom. Završili smo to liječenje u Sarajevu. Nakon toga su nas preko federalnog osiguranja uputili u Padovu kao u jedan od najboljih svjetskih centara za transplantaciju jetre, s obzirom da je tumor bio na takvom mjestu da resekcija nije dolazila u obzir. Emina je imala 23. aprila 2021. godine transplantaciju jetre i super se oporavlja.
Da. Moram vas pitati samo koliko je Emina tada imala godina? 2 godine i 8 mjeseci. Da. Ono što je važno za čitav taj proces jesu porodice i bliži prijatelji. Interesuje me vaše iskustvo u tom pogledu. Da vam kažem, tada su u tokom liječenja u Sarajevu i kasnije u Padovi, bila sam ja u kontaktu sa celokupnom porodicom, sa prijateljima, čak i poznanicima koji su mi se javili preko društvenih mreža i zaista su bili svi velika podrška. Ono što je najbitnije jeste da sam ja zaista u tim trenucima pronašla snagu u sebi. Emina mi je bila velika podrška jer je ona zaista sve vrijeme se ponašala kao da se to njoj ništa ne dešava. Suprug i ja smo rekli da ima neku baju u stomaku i da moramo to da riješimo, da tako kažem. I zaista je nekako to super podnijela i lakše, vjerujte, sa malim djetetom. Jer ona se sad toga uopće ne sjeća. Malo je teže kad su dječica onako 10 godina, 15-ak. I naravno, suprug mi je bio najveća podrška. On je bio sve vrijeme s nama u roditeljskoj kući. Kasnije je proveo velik dio vremena s nama u Italiji. Poslije je dolazio i Emin je najviše značilo pored mene što je on tu. Evo, gospođo Čelebić, vi ste mi kazali prije emisije da imate nekako malo drugačiju perspektivu zapravo komunikacije sa roditeljima, odnosno sa porodicom i prijateljima, da u vašem slučaju značajnije je bilo komunicirati upravo sa roditeljima čija djeca također boluju od slične liste bolesti. Da, neću reći da je ispravno, nego prosto sam sebi u tom trenutku, cijela moja porodica, moji prijatelji koji su mi dan danas podrška, nisu mogli znati kako se mi tada osjećamo. Oni su meni svi htjeli pomoći. Ali tipa, šta vam treba, kako možemo pomoći, dok s druge strane u kući mi smo se odmah spustili u roditeljsku kuću i tu počinje naša neka priča. Mogu je slobodno nazvati pozitivnom, jer kad vi dođete među roditelje koji 10 porodica, u momentu kad mi dolazimo u roditeljsku kuću i oni piju kafu i svi se smiju onako, iskreno se smiju i jako on tamo, ovi ljudi nisu normalni. Mislim, pa njihova djeca su bolesna. Neki od njih, nažalost, mislim. I kad smo mi došli i rekli našu dijagnozu, oni su se samo onako nasmijali i rekli, ma to se liječi, to je super. I znate koliko je to bitno kad vi svaki put odete na terapiju pa dijete ne primi terapiju iz razloga što su nalazi loši. Bilo je svakakvih trenutaka. I ti su ljudi onako postavili, ma nije to ništa, pa kod mog sina je to trajalo tako dugo. Pa mi, i to su neke te stvari koje vi, gdje nađete sebe. Znači, totalno sam bila posvećena Dijini, muž je isto tako bio s nama cijelo vrijeme. Ja sam se usredotočila. Meni je rečeno da ja mogu napraviti puno kao roditelj. Znači, da moramo promijeniti način života, ishrane i svega ostalog. I ja sam sebi to tako zacrtala da ja postojim tu da bi njemu bila na raspolaganju. I znači, svi ti neki pozivi sa strane bi me vjerovatno samo skretali. Odvukli mi misli od ovih nekih pozitivnih koje sam ja sama sebi uspjela izgraditi. Meni uvijek samo bilo na pameti. Dinu će se izliječiti, to je to. Nisam htjela ništa puno znati, ništa puno čitati. Čitala sam samo jelovnike koje on smije, šta smije da jede, šta ne smije da jede. Tako da sam ja to sebi na neki način, kažem vam, individualno. Ne smatram da je ispravno, ne tvrdim da je ispravno, ali ja sam tako funkcionisala i uspjela sam. Da, velika motivacija. Dino, ti si mali šampion, evo izvini, nismo puno pričali s tobom. Moram te pitati, sjećaš ti hrane u roditeljskoj kući? Je li bilo lijepo? Pa... zavisi, na primjer u bolnici baš nije, ali kada su u roditeljskoj bude puno bolje za to jer ne moraš jesti baš tako neku hranu što oni spremaju, nego mama uvijek tu nešto može malo dodati i tako to što voliš, pa onda malo da, kazati, se nađe. Kazati Dino, ovo moraš jesti, je li tako? Pa da. Da. Evo Dino, moram te pitati, ti si tada imao 10 godina kada se zapravo otkrilo da ti imaš leukemiju. Sjećaš li se ti trenutaka? Kako su u tvojoj glavi to, kako je to sve izgledalo? Pa na početku je bilo malo strašno i čudno da se to meni dešava. Onda poslije je bilo jednostavno malo lakše kada sam vidio da je kod mene nešto tako banalno kada pogledam, kada usporedim sada. I najveća podrška su mi možda bile onako moji prijatelji koji su to isto doživjeli, koji mi mogu reći da, na primjer, ako mene nešto boli, ovo ono, da to nije ništa. Zato jer su i oni to proživjeli, onako, nije ništa strašno. I oni su mi bili onako, jako su mi puno pomogli u tom vremenu i tom procesu liječenja. Da li su to zapravo prijatelji iz roditeljske kuće koji su upoznao ili?
Pa to su prijatelji iz roditeljske kuće, zato jer su me oni najviše razumijeli. Jer nisu mene mogli sada razumjeti moji stari prijatelji iz razreda, ovo ono. Jer oni mene su, naravno, ja sam drugačije izgledala, ja sam bio ćelav, oni su mene drugačije gledali, vjerovatno. Ali ja sam zapravo imao iste poglede kao on, isto razmišljanje. Ja nisam bio ništa drugačiji. Jedino je to što sam fizički izgled mi je bio malo drugačiji, ali zato sam puno više pomagali prijatelji iz roditeljske kuće. Kako je bilo u roditeljskoj kući? Koji su zapravo najljepši momenti u roditeljskoj kući? Sjećaš li ih se? Najljepši moment u roditeljskoj kući su bili kada shvatim da zapravo ne moram ležati sada u bolnici, biti tamo, da mogu se opustiti, dođu u roditeljsku i biti sa mamom i tatom. U bolnici bi morao biti dosta puta sam. Tu smo mogli imati neke posjete i baš je bilo puno lakše. Osjećali smo se na kraju kada smo trebali ići kao da smo kod svoje kuće. Nije nam bilo ništa drugčije i stvarno bilo je prelijepo. Lijepo. Evo, gospođo Kulijanović, moram se vratiti na ovaj moment. Pričam o roditeljima kao herojima i zaista vi to jeste. Imate tu neku posebnu snagu koju ste posvijetili svojoj djeci i podredili zapravo i svoje slobodno vrijeme i profesionalno. Upravo djeci. Moram vas pitati zapravo kako ste se vi u tome svemu osjećali? Kako ste vi vodili svoje te individualne, intimne bitke? Pa Emina, nama, meni kad su saopćili Emininu dijagnozu, nisu davali neke velike prognoze za oporavak iz razloga što, kao što sam već rekla, to je rijedak tumor i Emina je možda 6. ili 7. dijete u Bosni i Hercegovini koje je oboljelo od tog tumora. Tako da ja vjerujem ovo što gospođa Edita kaže da to jesu pozitivne iskustva sa razmjene mišljenja i savjeta sa drugim roditeljima. Ja nisam imala s kim. Ipak je leukemija bolest koja je češća i u Sarajevu se jako uspješno liječi. Ja sam u tim trenucima se oslonila na naše porodične prijatelje i na suprugovu porodicu koja je uveliko u toj medicini. I svima smo se savjetovali, konsultirali. Naprosto ja sam u tim trenucima željela da znam sve. Ja sam im rekla i kasnije kad sam otišla u Italiju, želim da znam sve i odmah. Bilo dobro, bilo loše. Ja sam takva osoba i nekako sam se i zaista je bilo i dobrih i loših trenutaka, ali nekako sam pronalazila snagu u sebi jer suprug i ja smo sjeli i nakon prvobitnog plakanja rekli smo idemo se boriti protiv toga i nema odustajanja. I tako je bilo do samog kraja. Gospođo Čelebi, da li isti slučaj i sa vama? Gdje ste pronalazili? Je li Dino zapravo bio najveća snaga i motivacija? Kako da ne, Dino je, što ste rekli na početku, puno je možda lakše kad dijete ne razumije šta mu se dešava. U jednu ruku je teško natjerati da popije lijek ili ne znam šta, ali Dini je svaki put trebalo objasniti koja će to sad biti terapija, da li će to sad biti lumbalna funkcija, da li će to sad biti sternalna funkcija kojih se on boji. Taj dio je bio težak, ali naravno... Kako se Dino ponašao u tom periodu? Dino je bio fantastičan. Dino je neočekivano. Znači, dok je bio zdrav dječak i kad treba uraditi nalaze, krv plače po 3 dana. Tamo je to herojski podnio. Znači, nije bilo suza, iako su i suze dozvoljene. Dino ništa nije pravio nikakve probleme. Znači, jer smo rekli sebi, prvi dan smo sjeli nas dvoje, muž još uvijek nije bio tu i rekli smo sebi, želimo se izliječiti, želimo. To će biti borba i neće biti laka. On je dječak od 10 godina, ali je bio poprilično zreo i za 10 godina. Nekako, valjda sva sreća u nesreći. Uvijek nekako, kad pogledate svu tu djecu, evo, mi smo često u roditeljskoj kući i sad opet su nova djeca tamo, vjerujte mi, ta riječ heroj nije tek tako. To nije tek tako. Zaista, nekako su birana ta djeca da imaju snagu, imaju, možda svi to imamo u sebi, a ne znamo. I kad dođemo u tu situaciju, zaista se nekako nosite s tim. Idete dan za dan, prvenstveno, znači dan za dan, nema nekog planiranja, nema... Jednostavno sve stane, postoji samo bolest i izlječenje i tako se i ponašate. Velika i najveća podrška od svega, ono što je jako bitno za spomenuti, su naši prijatelji, odnosno naša druga porodica, ljudi iz Udruženja Srce za djecu, oni su... Tako nesebično. Ja nigdje i nikad nisam doživjela
takvu jednu otvorenost i takvu jednu srdačnost, da šta god da uradite, bilo to dobro ili loše, oni vas podržavaju, uvijek su tu za vas, šta god da se dešava. Tako da je to negdje meni bilo, vjerujte, nakon 3 mjeseca trebam ići kući, kažem, ali ja ne želim ići kući, meni, ja se bojim ići kući, mislim, dijete je bolesno, mi smo daleko, Bihać je od Sarajeva poprilično udaljen. Tamo imam bolnicu preko puta, podršku, sve te ljude. Uvijek će mi neko pomoći. U Bihaću mi se, nažalost, nema mi ko pomoći. Kome god se obratite, kaže, joj, znate, to je ipak takva i takva bolest, zovite Sarajevo. Tako da posebna neka zahvala ide upravo ljudima iz roditeljske kuće. I dan danas su nam velika podrška. U psihološkom nekom smislu to je u stvari ono najbitnije. Da njih nije bilo, da je bilo samo bolničko liječenje, to bi bilo puno, puno teže. Zamislite vi 9 mjeseci bolničkog liječenja. Mi smo u bolnici možda proveli svega 15 dana od tih 9 mjeseci. Znači, išli smo samo na terapije, vraćali smo se dole i osjećali se kao kod kuće. Da. Važno je shvatanje da zaista i roditelja i djeca imaju podršku upravo u tom institucionalnom smislu. Dino, kako se ti danas osjećaš? Šta najviše danas voliš raditi? Kakve su tvoje neke vizije za budućnost? Ja se sada osjećam odlično, kao najzdravije dijete. Imam mnogo hobija, volim slikanje, crtanje, video igre, naravno, kao svako dijete. Vizija za budućnost, na primjer, kada odrastem, želim biti grafički dizajner, nešto u tom smislu. Znači, voliš tehnologiju? Da, mnogo. Treniraš nešto? Da li si sportski angažiran? Pa prije bolesti trenirao sam karate, nogomet, onda i košarku, ali onda u bolesti sam to sve prestao i onda zbog tog svog oporavka nisam i sada gledam kako bih ponovo nešto počeo, pa sad još uvijek razmišljam i tako to šta mi najbolje paše i od svega. Lijepo. Dobro. Evo, gospođo Kulenović, moram vas pitati kako se Emina danas osjeća, kakav je zapravo njen put. Ona je još mala, no šta se dešava konkretno? Emina sada ima 4 godine i nepunih 5 mjeseci. Jako je aktivno i živahno dijete. Često nam poznanici, prijatelji kažu da ne znaju šta se je desilo i da ne bi nikada rekli. Da se to njoj desilo. I ona se zaista sve vrijeme tako i ponašala i na bolničkom liječenju. Kao da jednostavno to nju ne dotiče, da se njoj ne dešava. Znala je kad su joj sestre stavljale brownile. Tako mala, zatvori okice, okrene glavu, stisne usnice. Kao da neće da plače, eto, može ona to da izdrži. I stvarno, i ona mi ulijevala veliku snagu. U roditeljskoj kući isto sa svima njima se tako lijepo sprijateljila i ponašala. Kažem vam, kao da nije u stvari bila bolesna i sada se ponaša kao da ništa to nije iza nje. Ima terapije koje joj malo, da kažem, podižu još više energiju, ali sve u svemu onako, kao za primjeren za njenu dob, jeste, jeste. Da. Super, super se osjećam. Moram vas pitati, jedan jako važan moment u procesu izlječenja je zdravstveni sistem, to je sigurno. Mnogi stanovnici naše države su skeptični u naš zdravstveni sistem. Nažalost, vidimo i njegove manjkavosti, odnosno probleme, ali ima tu i pozitivni strana. Moram vas pitati, kakva je zapravo vaše iskustvo? Pa da vam kažem, bilo je ponekih razočarenja, lično kod mene. Kad smo bili na liječenju, čak sam na početku razgovarala sa suprugom da možda je odmah izmjestimo. Međutim, tad su nam objasnili da je taj protokol liječenja hepatoblastoma svugdje u svijetu isti. I onkolog, eto, sasvim slučajno iz Padove, učestvovao u kreiranju tog protokola. Tako da smo ostali tamo i na odjeljenju je bilo u redu. Zaista smo naišli na veliku podršku i na stručnost tamo medicinskog osoblja. Izmješteni smo u Padovu. Malo su više ti administrativni putevi bili kompliciraniji nego samo liječenje. Kao što sami ste rekli, kod nas to i ide.
Ono što bih istakla jeste problem koji mi imamo danas, a to je nabavka lijekova. Emina je imunosupresivno dijete koje pije, pored ostalih lijekova, dva imunosupresiva svaki dan, ujutru i naveče, i to će morati piti do kraja života da ne bi došlo do odbacivanja transplanta. Jedan od njih je na listi, drugi nije. Jedna kutija tog lijeka košta 106 eura i može biti 20 dana. Mi ga trenutno sami plaćamo. Veliku podršku i pomoć imamo od Udruženja Srce za djecu. Preko njih komuniciramo i sa Federalnim zavodom. Međutim, i zaista da nije njih, ne bismo mogli sve ovo vrijeme izdržati. Ali bitno je ono da možemo riješiti problem dugoročno. Mi trenutno rješenja nemamo, nego eto, snalazimo se kako privatno, tako preko udruženja. I nadamo se da će konačno taj lijek staviti na listu, da i Emina ga može koristiti. Evo, ovo je jedno iskustvo s jedne strane. Evo, gospođo Čelebić, mene također, vjerujem i naše gledaoce, zanima kako se zapravo roditelji suočavaju sa zdravstvenim sistemom. Da li je on krhak ili u vašem slučaju se pokazao kao kvalitetan? Mi u principu sa zdravstvenim sustavom nismo imali nikakvih problema. Naše liječenje je teklo tako kako je teklo. Zaista nije bilo nikakvih problema. Razumijevanje na odjelu, bolničko osoblje, sve je okej. Nama je problem bio bolovanje. Znači, mi kao roditelji imamo pravo, odnosno ja kao majka imam pravo 6 mjeseci. Evo, to je nešto čime se godinama naše udruženje pokušava izboriti da dobiju to, ali nažalost to je kod nas tako sporo. Ja imam 6 mjeseci pravo na bolovanje u godini, a dijete se liječi 9. Znači, konkretno kod Ine, njegovo bolničko liječenje je trajalo 9 mjeseci. Pa sad vi probajte kako je to teško iskombinirati. Znači, s jedne strane vam treba taj posao kakav je daje, radite, trebate ga, egzistencija je ugrožena samim tim ako nemate posao. Tako da je to malo, muž čak mislim da je 2 mjeseca godišnje, kod muža je to bilo puno manje. Tako da, to je najveći problem. Znate, kad vas nazovu i kaže, ne možete sad, vi više nemate pravo na bolovanje. Šta sad? A ne možete ostati svoje dijete. Znači, po svaku cijenu želite biti s njim. E, to su te stvari na koje bi se možda malo trebalo obratiti pažnju, i nisu ljudi dovoljno možda ni informisani, ni osvješteni. Ja ću reći po svom primjeru, ja nisam znala da postoji roditeljska kuća. Možda je to sad malo i ružno, malo mi je i sramota, osjećam se postiđeno zbog toga. Ali kad su mi rekli smjestit ćeš se u roditeljsku kuću, ja kažem, a gdje je to? Znači, samo malo, da se svi malo trgnemo i da pogledamo malo oko sebe. Naše malo je nekome stvarno puno. Tako da, sve u svemu, eto, mi smo to nekako uspjeli skombinirati, ali generalno je to problem svim roditeljima u svim kantonima, odnosno u federaciji, svi imaju isti problem. Djeca se jako dugo liječe, na kraju krava i kad završi to bolničko liječenje, negdje je najnormalnije da majka bude u svoje dijete. Tu vam poslodavac ne može baš puno pomoći, mislim, šta da radi, daće vam mjesec, dva, tri, pet, ali dugoročno zaista institucije moraju uraditi nešto po tom pitanju. Nemamo više vremena, ali ja bih zamolio Dinu za kraj. Dino, nalazimo se u zlatnom septembru, mjesecu u kojem podižemo svijest upravo o djeci koja boluju od raka i koja su zapravo izliječena. Još jednom ću te nazvati herojem, pa evo, ja bih volio tebe, heroje, da nam kažeš, odnosno da našim gledaocima i mališanima koji se možda bore sa bolestima malignim, uputiš zapravo neku poruku, neku poruku motivacije, neku poruku ohrabrenja, ono što ti misliš da je zapravo adekvatno za njih. Kao prvo, nada umira je zadnja, to je od početka do kraja, to je bitno. Onda pozitiva, nikad ne dopustiti da neke emocije preovladaju, naravno treba pokazivati emocije, to je stvarno bitno, ali uvijek treba biti pozitivan. I kada je najgore, treba znati da uvijek postoji izlječenje, uvijek postoji mogućnost da se izlječe, ako to nije već 100%, da uvijek postoji mogućnost i uvijek treba vjerovati u to. Tako da je to nešto po meni najbitnije i najbitnija poruka i sve. Super, Dino. Hvala ti puno, draga gospođo Čelebić i Kolijanović. Hvala vama što ste iznijeli svoja iskustva i želim vam u narednom periodu puno zdravlja i zaista da svoje sve bitke koje budete zapravo imali
okončate uspjesima velikim. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala na poziv. Dragi gledalci, mogli smo čuti zapravo iskustva roditelja, ali djece koja su imala maligne bolesti, odnosno konkretno u Dininom slučaju leukemiju i koji su te borbe zapravo pobijedili.